Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu večernjakovu emisiju. Naš današnji gost, hrvatski znanstvenik, gospodin Igor Štagljar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv vašu emisiju. Promatramo li dnevni porast novozaraženih koronavirusom, što prema znanstvenim projekcijama možemo očekivati sljedećeg tjedna? Velike su brojke. Velike su brojke, međutim, nakon što smo imali 1100 slučajeva u petak, danas smo imali negdje 823, prema tome možda su ovi svi apeli prije jedno 7 dana kada je vlada i stožer, kada su ukazivali da se građani stvarno moraju malo ozbiljiti, možda su oni stvarno urodili plodom, no ja sam pretpostavio prošli tjedan da bi možda ta brojka mogla doći do kraja tjedna i do 2000. Volio bih da sam u krivu, međutim, ako gledate što je bilo prije 7 dana kada smo imali 500 slučaja, pa onda nakon 7 dana 1100. Prema tome, ako pratite tu nekakvu logiku, onda bi znači, trebali negdje doći do 2000 slučaja, ali kažem, možda je stvarno u ta protekla 2 tjedna se nešto dogodilo kod građana, možda su postali više odgovorni i možda su ovi apeli vlade urodili plodom. Možda, a ako nisu i dođemo do, nažalost, ovih crnih projekcija, da je to 2000 oboljelih dnevno, što je činiti u takvoj situaciji? Pa gledajte, ja nisam epidemiolog i naš stožer zna jako dobro što raditi. Tamo ima vrsnih epidemiologa. Moj kolega Branko Kolarić, koji je izuzetno dobar epidemiolog i stalno sam s njim u kontaktu. Međutim, ako se stvarno do toga, ako dođe do toga, morat će se povući neke strože mjere. A to su mjere koje se sad vrše u svim drugim zemljama, državama koje su došle do onog jako velikog broja novootkrivenih slučajeva na dan. Radi se o Francuskoj, radi se o Češkoj, radi se o Sloveniji, radi se o Belgiji. Prema tome, morat će se dogoditi mjere kao što su zatvaranje mogućnosti objedavanja u unutrašnjim prostorima. Opet će se morati zatvoriti teretane, kina i tako dalje. I meni je stvarno žao ako bi došlo do toga, jer znamo da će onda puno ljudi opet ostati bez posla. Međutim, onda mislim stvarno da bi naša vlada uz pomoć Europske unije trebala tim ljudima pomoći i znači refundirati im te troškove koji bi se dogodili u slučaju da oni ne može raditi. Tako je to bar u mojoj drugoj domovini Kanadi. Mm-hmm. Da, velike su razlike između Kanade i Hrvatske. Što zapravo sada konkretno, vratimo se na sam koronavirus, sada nakon 10 mjeseci, što točno znamo o koronavirusu, uvijek su neke dezinformacije i koje su to posljedice zapravo oboljenja? Mm-hmm. Znamo jako puno. Stvarno smo naučili jako puno o tom koronavirusu i na samom početku smo ga podcijenili. Ja sam ga osobno sam podcijenio, nisam mislio da je toliko infektivan. Brojni moji kolege su ga također podcijenili i mislili smo da imamo posla sa puno blažim virusom. No međutim, znamo da se radi o virusu koji ima jednu ogromnu infektivnu moć. Kao što je to već američki stručnjak i epidemiolog Anthony Fauci rekao, koji je već 50 godina na čelu Američkog instituta za alergije i infektivne bolesti, on se još nikada nije susreo sa takvim virusom u njegovoj povijesti. Znači, taj virus može zaraziti 3,5 do 4 osobe, dok recimo virus gripe, osoba koja je oboljela od virusa gripe, zarazi samo jednu osobu. Također znamo da 80% ljudi koji će biti inficirani tim virusom neće imati nekih velikih problema. Od tih 80%, negdje 50% će biti asimptomatičnih. No 20% će imati ogromnih problema, znači treba će kisik, a 5% nažalost će završiti na respiratorima. U Kanadi je nažalost samo 58% ljudi prežive koji dođu na respirator. Prema tome, sad kada to pogledate, to bi značilo negdje da će 2,5 do 3% ljudi umrijeti od te bolesti i mi smo u tih 10 mjeseci naučili da ne smijemo preopteretiti naš zdravstveni sustav, jer kada bi se on zaštopao, a znamo da u Hrvatskoj imamo samo negdje oko 800 respiratora, znači ti ljudi bi umirali kao što su umirali u Engleskoj i u Švedskoj, pa zatim i u Lombardiji, znači u sjevernom dijelu Italije, gdje nažalost oni nisu mogli dobiti prijeko potrebnu pomoć. Kad se to tako kaže, onda mnogi ljudi reagiraju, plašite nas bez razloga. Je li to plašenje bez razloga? Pa nije plašenje bez razloga. I to je, nažalost, uzelo sve većeg maha ovdje u Hrvatskoj. Ja vidim, kada usporedim kako kanadsko stanovništvo reagira na taj virus, oni su puno oprezni. Zato, jer, gledajte, morate znati da je Hrvatska stvarno super riješila ovu situaciju.
I stvarno ne želim podilaziti niti stožeru, niti vladi, međutim... To mislite početak? Početak, tako je. U početku su stvarno super riješili tu situaciju, znači znali su točno kada treba zatvoriti zemlju, kada trebamo ući u karantenu, to je bilo niti 2 tjedna nakon prvog pacijenta, nakon što je ušao i u Hrvatsku iz Italije. Nakon toga su, znači, pomno pratili što se događa s tim virusom, učili su znanstvenici u našem znanstvenom vijeću o njemu, davali su vladi jako dobre informacije. Vlada je na osnovu tih informacija onda odlučila otvoriti zemlju. Onda se naravno zemlja otvorila za 7 miliona novih turista. Ja sam bio tu jako skeptičan, međutim opet mi smo imali u usporedbi sa ostalim zemljama jako mali broj novoinficiranih. Naravno da je bilo nekih diskutabilnih odluka, recimo otvaranje granica sa Bosnom i Hercegovinom prije izbora, znači crkve, otvaranje crkava i tako procesije dalje. Procesije kada se nije smjelo družiti, odlaziti u klubove kada se nije smjelo družiti. Ali gledajte, to imate u svakoj zemlji. I kod nas u Kanadi je bilo jako diskutabilnih odluka. Međutim, morate razumjeti da je sadašnja vlada htjela kapitalizirati tu odličnu, taj odlični rezultat u borbi protiv koronavirusa i naravno da su onda to i kapitalizirali na izborima i dobili su izbore. To bi napravila svaka pametna osoba. Tako. Ali usprkos tome, ja mislim da je Hrvatska jako dobro riješila situaciju i sada dolazimo do stadija kada smo stvarno na jednoj prekretnici. Jer ako sada u ovoj situaciji mi ne reagiramo, moglo bi nam se dogoditi isto ono što se sada događa u Češkoj. A to je da Češka ima negdje oko 10.000 novih slučajeva na dan. To je država koja je izvanredno riješila situaciju u prvom valu, čak i bolje od Hrvatske. Međutim, sada se zdravstveno totalno raspada. Nažalost, oni njihove oboljele od COVID-a više ne mogu liječiti u Češkoj, već ih moraju voziti ili u Slovačku ili u Njemačku. Ja mislim da stvarno ne bi bilo dobro da se to dogodi i stvarno ne želim nikoga plašiti. Ja sam već dobio nekoliko opaska, pogotovo od ovih neoliberalnih krugova u Hrvatskoj, da plašim ljude. Ne, uopće mi nije ovoga, nije mi u, znači, ne želim nikoga plašiti. Ali stvarno ukazujem na oprez i moramo biti jako oprezni u ovoj fazi, jer u ovoj fazi bi situacija mogla vrlo jednostavno eskalirati. Kada već to spominjete i stavljate u takav suodnos, kako vi zapravo gledate na činjenicu da je Hrvatska sada mnoge zdravstvene usluge stavila na čekanje? Je li to po vama dobra ili loša zdravstvena politika? Pa gledajte, u ovoj situaciji je potreban oprez. Vidite da su se počeli opet dizati šatori za mogući prijem velikog broja pacijenata. Prema tome, u ovoj situaciji moramo biti oprezni. U sljedećih 2-3 tjedna ćemo vidjeti kako će se situacija razvijati. Ako će se situacija poboljšati, naravno da će onda zdravstveni sustav ponovo primiti ove pacijente, recimo onkološke, kardiološke, koji sad ne mogu dobiti prijeko potrebnu skrb. Međutim, u ovoj situaciji ja ih razumijem da je prijeko potreban oprez i moramo vidjeti kako će se situacija razvijati. Sami ste pohvalili Hrvatsku na početku ove borbe. Sad je situacija nešto drugačija. Što je po vašem mišljenju zapravo razlog nepridržavanja mjera? Neznanje i nadgrađana, politika ili pak nešto četvrto? Mislim da je razlog isti kao što je u Češkoj. A to je, znači, Češka i Hrvatska, pa i vidite sad i Slovenija, su jako dobro riješili tu situaciju u prvom valu. Onda su se građani naravno opustili, jer mi smo ipak slavenski narod i mi se volimo veseliti, ljubiti, mi smo jako socijalan narod. Mi volimo stvari malo marginalizirati, ako to nije onako baš opasno kao što smo mi mislili da je, onda volimo reći da to nije opasno. Međutim, stvarno se nalazimo na jednoj prekretnici i mislim da se radi u sadašnjoj situaciji o jednoj velikoj ignoraciji. I u ovoj situaciji stvarno moramo biti, ajde da kažemo tako, nesebični. I moramo razmišljati o našim starijima i onom dijelu populacije koji bi stvarno mogao imati velike probleme s ovim virusom. A znamo da će u ovim zimskim mjesecima ovaj virus, znači njegova moć infekcije, biti puno veća i znamo da će puno više ljudi završiti u bolnici. A kao što smo čuli prije neki dan od doktora iz zarazne bolnice Fran Mihaljević, 10% svih pacijenata koji dođu u bolnicu onda nažalost i umru. Sad ste sami spomenuli ta sezonalnost virusa. Što o tome novoga znamo? Gledajte, neki naši znanstvenici su tvrdili da postoji takozvani ljetni COVID, zimski COVID, što stvarno nije točno. Gledajte, u ljetu
je naravno moć infekcije tog virusa bila puno manja. Mi smo puno vremena provodili vani. Kada sjedite vani, kada ste na plaži, kada ste u kafiću negdje gdje je dobar protok zraka, onda ta osoba koja se inficira, to su bili većinom mladi, to isto moramo znati, ti mladi su onda recimo udahnuli jako mali takozvani viral load, to je ta količina virusa koja se udahne. Prema tome nije svejedno ako ste udahnuli 100 molekula, odnosno 100 virusnih čestica od recimo 100.000 virusnih čestica. Naravno da će tada biti rezultat te infekcije drugačiji. A također to ovisi o genetičkoj predispoziciji tog pacijenta. Mi sada znamo da će neki ljudi imati čisto blage simptome, neki ljudi će biti totalno asimptomatski, a neki će imati jako opasne posljedice zbog toga što COVID-19 nije samo respiratorna bolest, već je sistemska bolest. A to znači da čak postoje negdje 100 različitih simptoma koji bivaju uzrokovani infekcijom tom virusom. Da, možda je zapravo i to ključ informiranja građana. Znanstvenici kažu mi znamo da će neki ovako doživjeti taj virus, neki će ga zapravo prohodati, ali mi ne znamo, ne znamo. Skupinu spada. Stvarno ne znamo i zato kažem da ne bi bilo dobro da se samo tako zarazimo ovim virusom. I nikako se ne slažem sa činjenicom da su neki rekli da bi se trebalo sada zaraziti što više sa tim virusom kako bi stvorili imunitet krda, odnosno kako bi imali što veći broj ljudi zaraženih u populaciji. Mi stvarno ne znamo kako će infekcija tim virusom djelovati na nekog čovjeka. Naravno da su mladi zaštićeni, čovjek koji je jako zdrav, koji nema nikakvih problema, je također vjerojatno ok, ali već od negdje 45. godine pa nadalje, znači postotak smrtnosti od tog virusa je dosta velik. Recimo kod ljudi koji su stariji od 75, kao što je recimo predsjednik Trump, on je 74 godine star, je bilo rečeno da su njegove šanse da umre od tog virusa 12%. Prema tome, ipak treba biti oprezan, jer nikad ne znate u kojoj ćete vi skupinu pripadati. Neću ništa komentirati po tome, ali ajmo se vratiti na imunitet. Što je s tim imunitetom? Stječe li ga osoba i koliko on traje, ako ga uopće se... Da li smo nešto tu napredovali u tom sastavu? Jesmo, definitivno smo napredovali. Mi znamo sada da kada neko bude inficiran ovim virusom, dolazi do pojave takozvanog humoralnog imuniteta u obliku antitijela. To su antitijela tipa IgM koji se stvaraju negdje 2 tjedna nakon infekcije i traju možda negdje 3 tjedna. Kod nekih osoba 4, a onda nakon 4. tjedna se stvaraju takozvana IgG antitijela koje onda traju i do 4 mjeseca. Zadnja studija koja je objavljena u priznatom časopisu The Lancet, koja je bila provedena, radilo se o serološkim istraživanjima na islandskoj populaciji, je pokazala da pacijenti koji su bili, znači osobe koje su bile inficirane tim virusom imaju antitijela i 120 dana nakon infekcije. Znači ali, to je 4 mjeseca koliko ja znam. To ne znači da ako netko je prebolio COVID, da je 4 mjeseca siguran i da se može ponašati. Da, mi ne znamo koliko će taj imunitet trajati, ali ono što je jako bitno i što je bilo veliko otkriće prije 2 mjeseca, je da COVID-19, kao i neki drugi virusi, ne uzrokuju pojavu samo takozvanog humoralnog imuniteta, već također i staničnog imuniteta, koji se očitava u obliku stvaranja takozvanih T stanica, dakle citotoksičnih T stanica. I onda znači, osoba također stvara imunitet u obliku tih memory T cells, dakle memorijskih T stanica koje bivaju pohranjene u našoj kostanoj srži i limfnim čvorovima, i kada bi se osoba ponovo zarazila sa tim virusom, mada bi je titar antitijela bio nizak, te memorijske stanice bi se aktivirale i ponovo bi napale one stanice koje su inficirane virusom. Dakle, to je jako dobra vijest i to je bila jedna studija koja je publicirana u Kaliforniji, koja je također pokazala da brojni ljudi u Kaliforniji već imaju dosta veliku količinu tih memorijskih T stanica, mada nikada nisu došli u kontakt sa COVID-19, ali su došli u kontakt sa sličnim koronavirusima koji uzrokuju samo blaže prehlade. I ti ljudi će onda imati puno manje simptome nego neko koji nikada nije došao u kontakt sa tim blagim koronavirusom. Dakle, znamo jako puno već o njegovoj imunologiji, međutim, ne znamo da li će taj imunitet u obliku antitijela trajati 6 mjeseci, 12 mjeseci, 2 godine itd. Cjepivo ili lijek? Oboje.
Definitivno oboje, međutim, puno je jednostavnije u ovom trenutku raditi na cjepivu zbog toga što se cjepiva naprave puno lakše i brže od lijeka. Znači, najbrže cjepivo ikada proizvedeno je bilo cjepivo protiv zaušnjaka, odnosno mumsa, za 4 godine. Inače je to negdje 9 godina, vrijeme koje je potrebno za stvaranje cjepiva. Kada govorimo o lijeku, tu govorimo najmanje negdje o vremenskom periodu između 9 i 12 godina. Prema tome, definitivno je potrebno raditi i na lijekovima i mi smo u ovih proteklih 10 mjeseci, znanost je prenamijenila 2 lijeka koja su bila prije odobrena od Agencije za lijekove. Radi se o takozvanom antiviralnom lijeku Remdesiviru, koji u biti sprečava replikaciju tog virusa. Taj lijek je inače napravljen protiv hepatitisa C i ebole virusa. Međutim, dosta dobro funkcionira i kod COVID-19, međutim, to nije takozvani game changer. Znači, Remdesivir može smanjiti boravak pacijenata za negdje 4 dana na respiratoru. A također se radi o drugom lijeku koji je bio prenamijenjen, koji se zove dexametazon, znači radi se o kortikosteroidu koji sprečava takozvanu citokinsku oluju, znači to je protuupalni lijek koji smanjuje smrtnost, to je pokazano u jednoj velikoj kliničkoj fazi 3 istraživanja u Engleskoj, da smanjuje smrtnost za 30%. Dakle, to nije loše, ali nisu takozvani game changeri, znači mi trebamo lijek koji će skroz zaustaviti 100%, 90% simptome koje se šire zbog same te bolesti. Također bih htio spomenuti i nove lijekove koji se sada rade i koji su već na dobrom putu da postanu lijekovi. Radi se o ovim monoklonalnim antitijelima koje ste vjerojatno čuli da je dobio predsjednik Trump. Radi se o monoklonalnim antitijelima, o koktelu monoklonalnih antitijela koje je napravila američka firma Regeneron i koji u biti djeluje tako da blokiraju ove proteine na površini virusa, to su takozvani proteini šiljka, odnosno spike proteins. Oni se jednostavno vežu na te proteine na površini virusa, tako da se virus više ne može zakačiti, znači vezati na ciljane stanice. I očigledno to funkcionira jako dobro, jer vidimo da predsjednik Trump održava svoje kampanje i da je ok. I također bih htio spomenuti da na sličnom principu, na sličnim antitijelima radi naš poznati znanstvenik Luka Cicinshain u Njemačkoj, koji i uskoro očekujemo objavu njegovih rezultata, koji bi također mogli biti jedan od game changera u ovoj situaciji. Međutim, mišljenja sam da ćemo sa cjepivom ipak dovesti situaciju pod kontrolom, jer sa cjepivom mi u biti zaštićujemo onaj dio populacije koji nije bio inficiran. Znači, ovi lijekovi koje sam sad spomenuo, oni će se davati onim ljudima koji su inficirani. Međutim, znači, trebamo jedno i drugo, jer uvijek će biti jedan postotak ljudi, možda i veliki, koji će biti inficiran tim virusom. Prema tome, trebat ćemo tim ljudima dati odgovarajuće lijekove kako bi totalno spriječili replikaciju virusa. Što se tiče samih cjepiva, bile su najave da prva možemo očekivati u prosincu, pa onda ipak najava da je u siječnju, ovaj sada u prosincu koji se očekivao, to je malo i zaustavljeno to istraživanje. Što se tu događa? Pa gledajte, mislim da će ubrzo, možda za nekoliko tjedana, da ćemo već biti svjedoci objave rezultata faze 3 kliničkih studija za neke od ovih 10 cjepiva koje se sada nalaze u odlučujućoj fazi 3 kliničkih istraživanja. Znači, u toj fazi kliničkih istraživanja se dobrovoljci cijepe tim cjepivima i radi se o jednom velikom broju ljudi, 10.000 i više, u slučaju oksfordskog cjepiva negdje 50.000, na različitim lokacijama na ovoj našoj kugli zemaljskoj. I onda se, znači, gleda koliki je postotak tih volontera zaštićen ako se slučajno dovede u kontakt sa virusom. Znači, gleda se njegova eficijentnost. Nakon te faze 3 ćemo napokon znati da li taj virus štiti 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100% ljudi koji se budu inficirali. I na temelju toga će se donijeti odluka zapravo tko se treba. Tako je, tako je. Znači, nakon što se budu objavili rezultati faze 3 kliničkih istraživanja na tih svih 10 cjepiva koji su u ovom trenutku nalaze u istraživanjima, onda će vlade svih tih zemalja pogledati jako dobro te rezultate, odlučit će se za ona cjepiva koja imaju najmanje nuspojava,
koje imaju najbolju mogućnost sinteze antitijela, odnosno humoralnog i staničnog imuniteta i koje najbolje štite građane od moguće infekcije virusom. I nakon toga će se naravno trebati proizvoditi dosta tih doza, znači trebat ćemo ih producirati, ali mi smo sada nalazimo u jednoj jako dobroj situaciji, a to je da su sve te kompanije dobili ogromne količine novaca, tako da oni već sada, prije nego što budu znali koje su i kakve su rezultati te faze 3 kliničkih istraživanja, produciraju ogromne količine tog cjepiva. Prema tome, recimo, američka firma Moderna će do kraja ove godine već imati negdje 500 miliona doza ovog cjepiva, što ja mislim jako, jako dobro, ali riskantno. Jer zamislite si, ako se pokaže da to cjepivo ne štiti jako dobro, te kompanije će jednostavno morati baciti u smeće sve te doze cjepiva koje su napravile. A hoće li po vašem mišljenju sve zemlje, sve države imati dovoljno novaca da nabave takve cjepiva? To je dobro pitanje. Mislim da G20 države i države iz EU-a da neće imati nikakvih problema. Međutim, pitanje je stvarno što će se dogoditi sa siromašnim zemljama koje nemaju mogućnosti kao što to imaju zemlje EU-a i G20. Dakle, cijepljenje u tim državama bi moglo potrajati. Ja mislim da će se većina građana EU-a i G20 zemalja moći već cijepiti sa jednom od tih 10 cjepiva, ali možda više od njih, vidit ćemo. Sigurno neće biti dovoljno jedna vrsta cjepiva. Da će to biti negdje već, ja bih rekao, krajem prvog kvartala ove godine. Prema tome, do početka turističke sezone će već jedan veliki dio ljudi biti cijepljen. No, moramo znati da nećemo odmah moći biti cijepljeni vi i ja. Možda ja hoću, jer radim u bolnici sa pacijentima od karcinoma pluća, pa moram biti zaštićen. Međutim, neki obični građani koji rade normalne poslove i koji ne spadaju u riskantnu skupinu, oni će morati malo pričekati. Dakle, prvi pacijenti, odnosno ljudi koji će dobiti to cjepivo, će biti ona riskantna skupina, medicinske sestre, doktori, mm-hmm, i radnici na prvoj liniji. Ovdje. Hoćete li se vi cijepiti zato što želite ili zato što morate? Ja ništa ne moram. Niko ništa ne mora i vidite, u ovom slučaju ovog cjepiva mi ne smijemo ljudima nametati našu volju. Dakle, da se vi morate cijepiti. Ne morate se, ali ja nisam protivnik cijepljenja. Ja mislim da je otkriće cjepiva i antibiotika jedna od najvećih otkrića u današnjoj biomedicini i razlog zašto mi toliko dugo živimo je zbog otkrića cjepiva i antibiotika. Prema tome, ja se hoću cijepiti sigurno, ali ću jako dobro pogledati rezultate svih tih 10 cjepiva koji se sada nalaze u fazi 3 kliničkih istraživanja. Ti rezultati će biti objavljeni do kraja ove godine za svih 10 cjepiva i onda ću na temelju toga vidjeti koje je cjepivo dostupno u Kanadi gdje živim i onda ću se cijepiti sa tim cjepivom. Gospodin Štagljer, svi su umorni od koronavirusa. Jesu. Od pravila, od svega što čujemo. Vjerujete li da ćemo se ikada vratiti na normalno? Ono normalno koje poznajemo. Razumijem potpuno ljude da su umorni od toga. Ja sam umoran, da vam iskreno kažem. Izgubio sam puno dragih ljudi tokom moje pandemije i mislim da nam je svima svega dosta, ali još uvijek moramo biti pribrani i moramo znati da ovakva situacija neće trajati dugo. Znači, trajati će možda maksimalno 6 mjeseci. Prema tome, ako smo izdržali ovih 10 mjeseci, onda stvarno apeliram sve građane da još malo stisnu zube i da budu odgovorni i da prođemo kroz tih 6 narednih mjeseci u kojima ćemo onda pobijediti taj virus. I siguran sam da ćemo ga pobijediti. Ne mislim da će se to dogoditi prirodnim putem, znači da pustimo virus da cirkulira našom populacijom, jer bi to uzrokovalo ogroman broj mrtvih. Ja mislim da to ne bi bilo pametno. Već će se to dogoditi cijepljenjem. Znači, ako ćemo cijepiti negdje 60-70% cjelokupne populacije, onda ćemo biti zaštićeni od tog virusa i taj virus će onda odumrijeti. Gospodine Štagljer, hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vam još jedanput. Doviđenja.